Prvenstvenu stanku Osjećani su iskoristili na najbolji način i potpuno spremni dočekuju do sad možda i najveće iskušenje u HNL-u. U 12. kolu idu na noge prvoplasiranoj Rijeci koja igra najljepši nogomet u ligi za sada i upravo Osijeku koji je na drugom mjestu bježi 5 bodova. Osijek će se postaviti hrabro napadački, težiti svojoj igri pa vrijedi očekivati zanimljivu i sadržajnu utakmicu u Rijeci. Motiv je svaka utakmica. Ja bih volio ovu utakmicu gledati kroz tu prizmu, ali zaista bez ikakvih ograda, jednostavno radujem se što smo u ovakvoj situaciji, prvenstveno zbog momčadi i siguran sam da ćemo biti spremni, siguran sam da ćemo dati sve najbolje od sebe i siguran sam da nećemo se predati prije utakmice bez obzira na njihove izjave koje ja i da budem iskren ne čitam, oni imaju potpuno pravo na to kao što mi imamo pravo se ponašati, kako doliko je nogomet klubu Osijek i kako doliko je našim nastupom ove sezone. Zekić ističe kako ga negostoljubiva atmosfera u Rujevici koju je doživjela njegova momčad i stožer proteklog proljeća samo motivira i kako želi tu atmosferu na svim stadionima. A s druge strane želi da se poslije derbija priča o nogometu i igri, a ne nekim lošim stvarima. Njegova momčad sigurno će imati što za reći protiv lidera, a Zekić je postavio i hrabru igru sa čak 3 napadača. Uz Bobana i Ejupija od prve minute bi trebao zaigrati nakon dužeg vremena i Alen Grgić. Imperativ je ono što radimo svaki dan na treningu i ne mislim se ja, ni malo, niti ja, niti moji igrači tom smjeru se pripremamo, ni malo drugačije postavljati bez obzira na sve Rijekine kvalitete. Mi znamo naše kvalitete, naše mane, kako možemo igrati, kako treniramo, tako da ćemo se tako postaviti tamo. Ja u utakmicu gledam, znači u smjeru, normalno, to je borba za bodove, ali evo, naglasio sam već par puta da mi smo u jednoj novoj situaciji, nama su ovakve utakmice iznimno potrebne, daj Bože da ih je što više, da je što više takih jakih utakmica, jer samo tako možemo napredovati, probijati svoje granice i vidjeti gdje su naši nedostaci.